Kugli i Deutsch nastavljaju svoju misiju. Najprije su već godine 1881. pokrenuli bibliografsko-knjižarski časopis koji se zvao Književni vjesnik. Cilj im je upoznati strani svijet s novostima u hrvatskoj književnosti, a našu javnost s aktualnostima iz svjetske književnosti. A potom se dogodilo još nešto vrlo važno. Kugli i Deutsch osnažili su prodaju papira i osuvremenili svoju tiskaru i knjigovežnicu. U Stjepana je još mnoštvo zamisli što im je činiti i s njima upoznaje Deutscha. Ovaj doduše nije baš uvijek otvoren prema Stjepanovim novim zamislima, ali Stjepan ga uvijek uspijeva uvjeriti u ispravnost svojih nauma. Alberte, stekli smo ime u Zagrebu i u Hrvatskoj. Unaprijedili smo svoju tiskaru i knjigovežnicu i mislim da smo spremni za novi iskorak. Imam neke zamisli o tome što bismo trebali izdavati. A što ti misliš o tome? Što mislim? Pa da najprije čujem što si sad zamislio. Stjepanu nisu potrebni papiri da bi s njih čitao i približio prijatelju svoje zamisli. Misli i riječi jednostavno izviru iz njega, ali ne bilo kako, nego sređeno i razloženo, onako kako su nastajale u njegovu duhu. Pa slušaj, razmišljao sam o nekoliko časopisa koji bi sigurno imali svoje čitateljstvo. Svojom djelatnošću pokušavamo biti što više uključeni u svjetske i domaće književne i kulturne tijekove. Zašto ta svoja nastojanja ne bismo zaokružili časopisom koji bi se zvao Dom i svijet? Dom i što? Čudio se Deutsch. Da, dobro si čuo. Kugli se nije dao pokolebati. Ali to nije sve. Moja Josipa natuknula mi je i nešto što bi itekako bilo zanimljivo ženama. Časopis Pariška moda. Moda? Deutsch se češkao po glavi, ali Kugli se nije obazirao. Ali ni to još nije sve. Znaš, razmišljao sam o još 3 periodična izdanja. Zastao je samo da udahne, jer Deutsch ga je želio prekinuti, ali nije imao kada, jer Stjepan je već nastavio svoje izlaganje. Žustro i s vjerom u nova izdanja. A ta bi izdanja bila, a čekaj, Deutsch ga je opet želio prekinuti, ali ponovo bez uspjeha. Zvekan, nastavljao je Stjepan Kugli. Znači, Zvekan bi ismijavao sve društvene nakaznosti, kojih nažalost kod nas ima koliko hoćeš. Zatim, časopis Glazba objavljivao bi priloge o ljudima, najomiljenijoj umjetnosti, a gimnastika o sve većoj važnosti i sve istaknutijem mjestu što ga tjelovježba ima u našem narodu, a posebice među mladima. Premda isprva sumnjičav, Deutsch nije puno razmišljao. Sviđale su mu se Kuglijeve zamisli i više nego što je bio spreman priznati. Nakon nekog vremena odgovorio je. Znaš što, uvjerio si me. Krenimo onda na posao. I krenuli su. Pa su se uskoro pred čitateljskom publikom počeli pojavljivati svi ti časopisi. Svaki namijenjen određenom krugu čitatelja, kao odgovor na njihovu potrebu da saznaju što više o onome što ih zanima. Uskoro počinju tiskati i brojna izdanja za mladež, za puk i građanstvo. A onda je Stjepanu na um palo nešto za hrvatske prilike gotovo nezamislivo, ali nešto što je već imao prilike susresti u Europi. Počeo je razmišljati o objavljivanju knjige o kuharstvu. Kada je to spomenuo Deutschu, ovaj je prihvatio, no vrlo brzo pokolebao ga je razgovor što su ga njih dvojica vodili
s jednim zagrebačkim knjižarom. Kada ih je saslušao, knjižar je prasnuo u neobuzdan smijeh. Dečki, kaj ste morti ponoreli, pa komu vam tebe da stoče čital? Mislil sam da ste vi ozbiljna nakladnička kuća, a ne ovak nekaj budi Bog s vami. Da se razmemo. Volim ja jesti i pritom pogladi svoj debeli trbuh, ali kuharica, dečki. I Debeljko opet prasne u smijeh, a Kugli i Dojč pogledaše jedan drugoga i od nelagode brzo skrenu razgovor na druge teme. Naravno, poslije tog razgovora crv sumnje uvukao se u Dojča. Stjepane, jesi li ti dobro razmislio o toj zamisli? Da stvarno ne ispadnemo budale. Mislim, jesi li ti baš siguran da će kuharica biti, kako da kažem, čitana? Stjepana naravno ništa nije mogao pokoledati. Imao je on viziju, osjećao da će to biti potpun i ispravan i velik pogodak. Jesam, prijatelju, ne brini. Zadovoljno je protrljao ruke. Ljudi su oduvijek voljeli jesti, i znaš da ljubav ide kroz želudac. A samo rijetke žene znaju spraviti uistinu ukusno jelo. Da, ali Dojč je i dalje bio sumnjičav, jer, znaš, meni u ušima još uvijek odzvanja onaj smijeh. Iskreno, nisam mislio da će Alberte, ne brini, prekine ga Stjepan. Siguran sam u uspjeh. Uostalom, znaš onu poslovicu, tko se zadnji smije, najslađe se smije. Mi ćemo se na kraju smijeti, a onaj polupijeni Debeljko pozelenjeće od zavisti. I ne samo to. Od nas će naručiti tko zna koliko primjeraka knjiga.